Globalna financijska infrastruktura treba radikalnu transformaciju, a inicijativa iz Bridgetowna nije dovoljno velik korak ka tom cilju. Upravo ovih dana vidimo propadanje velikih zapadnih banaka. Financijski sustav kakav dolazi sa zapada, a koji se zasniva na dužničkoj doktrini i beskrajnom zaduživanju, koji se zasniva na tome da je realna ekonomija podređena financijskim tržištima umjesto obrnuto, nepravedan je, eksploatacijski i neodrživ. Dovoljno je pogledati po kojim cijenama se kapital nudi Americi, a po kolikima afričkim državama. Opći trend na zapadu je trend povećanja novčane mase, a u zadnjih nekoliko godina, osobito od početka korona krize, došlo je do stvaranja nevjerojatnih količina novih dolara i novih eura. Udio američkog dolara u svjetskoj trgovini, a osobito trgovini naftom, iz godine u godinu opada. Imamo dakle sve više novca, a sve manje onih koji ga žele koristiti i sve manje tržišta koja ga zapravo trebaju. Ako se ta dva trenda nastave i dalje, to nikako ne može dobro završiti niti za dolar, niti za zapad. U isto vrijeme zemlje BRICS-a rade na projektima izbacivanja dolara i zamjene istog drugim valutama, a zapad to više nema snage zaustaviti. Bacivanje jarma financijske eksploatacije bit će konačan korak dekolonizacije i ravnopravnosti naroda Afrike, Azije i Amerike. Hvala vam.